34 i 4. Vior 30. U vlak. It. Da li je to vlak za berlin. Er det tåde til Berlin? Kada kreče vlak. For norgår tårde. Kada stiže vlak u Berlin. Hvornår ankommer toget til Berlin? Oprostite, smijemlig projci. Undskyld, må jeg komme forbi? Mislim, da er to moje mjesto. Jeg tror, det er min plads. Mislim, da siedite na mojem mjestu. Jeg tror, du sidder på min plads. Gdje su kola za spavanje? Hvor er Kola za spavanje su na kraju vlaka. Sovevognen er i den berste del af toget. A gdje je restoran? Na početku. Og hvor spisevognen? I den forreste del. Mogu li spavati dolje? Mogu li spavati v sredini? Mogu li spavati gore? Mogu li spavati v sredini? Kada smo na granici? In nora, eri ved granici. Koliko traje vožnja do Berlina? Dali Berlin? Da li vlak kasni? Er Imate li nešto za čitati? Har du i? Može li se ovdje dobiti nešto za jelo i piche. Kan man få noget at spise og drikke her? Dali biste me molim probudili u sedam sati. Vil du være så venlig at vække mig klokken syv?